da naučim onu lekciju. Često čujem ljude, kaže, ja se, kaže, uzdam u to svoje djelo. Kaže, ako vi ili šta se kaže, uzdam da mi Allah Đelešan, kaže, to je zato što klanja, to je zato što... Pazite, treba činiti dobra djela. Allah nam je naredio. I dobra djela su preduslov da uđeš u džennet u Allahu milost. Ali ne smiješ se nikad na dobro djelo osloniti. Na Allaha se oslanjaš. Ne na dobro djelo, na gospodara se oslanjaš. I zato, zašto će džennetlije biti u džennetu ako boda u vječnoj nagradi? Jesu zaslužili to? Matematički nisu. Jer ti si robova Allahu 50 godina, 60, 70. Da nijedan grije nisi uradio, a nisi melek. Po pravdi bi bilo 70 godina u džennetu. 700 godina, evo, zato što je desetorostruka nagrada. Ali Allahova nagrada nema kraja. I zato je vječno džennetlija vjernik u džennetu. I zato, zašto će džennetlije ući u džennet, vjernici? Zato što kad bi poživjeli još 50, još 100, još 1000 godina, oni bi činili dobro radi gospodara. Zašto će nevjernik u džehennem ući? Jer zato što je učinio taj i taj grijeh. Možda se i pokaje. I mi molimo Allah da mu otvori srce. Zašto će nevjernik ući u džehennem vječno? Zato što kad bi poživio još 50, još 100, još 1000 godina, kad bi do sudnjeg dana živio, on bi govorio, Bože, tebe nema, neuzubila. Ja tebe ne vjerujem. Ja ću da radi kako mi strasti moje govori. I zato molimo Allaha da nam čuva dobre konstante u našem životu. Dobre navike. A jedna izreka kaže, loše navike su poput udobnog kreveta. Lahko u njih upadamo, ali teško iz njih izlazimo. Zato dobro vodite računa u kakvo društvo ulazite. Jer lahko se pokvarite, ali teško ostati dobre. Zato vodite računa kako je vaše ponašanje. Jer da bi bio odgojen, da bi bio čestit, da bi lijepo se ponašao, to zahtijeva trud, energiju i napor. A da bi bio pokvaren, da bi bio nemilosrdan, da bi bio lopo, da bi bio onaj koji drugima pravi probleme, ne treba puno truda za to. Samo se prepustiš strastima, ulici, društvu, svi to radi i postaneš takav. Ali da bi napravio razliku i kvalitet, moraš trud neki da uložiš. I zato uvijek molimo Allah da nam čuva te dobre konstante. Na to me podsjetilo ovaj okrugli broj hadisa do kojeg smo došli. Koliko je hadisa iza nas i druženja. I zato, braću i sestre, jedna od nagrada dženetlijama u džennetu i to nek bude naša dova isto večeras je da će se dženetlije okupljati na jednom trgu u džennetu. Ovo bilježi imam se Merkandi u svojoj jednoj knjizi. Interesantna je predaja, ali više kao posticajna dobra djela. Kaže, okupljat će se dženetlije na tom trgu i tu će se sjećati trenutaka koje su zajedno proveli u pokornosti Allahu. I onda će kada, sjećaš se ti kad smo mi onoga dana uzeli kese iz ruku one nane stare komšinice i mi joj odnijeli ono tamo. Sjećaš kad smo mi uzeli pa snijeg ispred vrata, očistili ispred kuća drugih ljudi. Sjećaš se, ne znam, kad smo nahranili onoga tamo gladnoga jetima ili onoga migranta, vidio sam da je bos bio pa sam mu kupio nešto da pojedi. Jedan drugom će govoriti, sjećaš se kad sam za ruku uzijel onoga baba i umjesto da ode da gleda utakmicu u kafani, došao sa nama na halku i nakon toga počeo da klanja. I stalno će govoriti, sjećaš se kad je to. I onda će kazati, možda nam je Allah zbog tog dobrog djela sve naše grijehe oprostio. E mi molimo Allaha da nam ovo naše druženje, naš dolazak ovdje, učenje ovdje, odgajanje ovdje, nastojanje da naučimo i primijenimo, a ne da budemo viđeni, a ne da samo slušamo. E da nam to nastojanje bude ako voda zakup, ako voda iskup kod gospodara na sudnjem danu i da nas ako voda gospodar svoju milost počne. Amin. Amin.